U Beogradu je sinoć u umjetničkom paviljonu Cvijeta Zuzorić otvorena izložba radova nastalih na likovnoj koloniji Sreten Stojanović, koja je ove godine 12. put održana na Mrakovici. Na izložbi su prikazana 24 rada učesnika ovogodišnje kolonije, koji su na najbolji način promovisali kako muzej, tako i ukupno stvaralaštvo na području Prijedora. Ja sam imala to zadovoljstvo da ove godine budem deo 12. po redu likovne kolonije Sreten Stojanović. Bila sam vrlo prijatno iznenađena kako organizacijom same kolonije, tako i ambijentom i činjenicom da sam grad Prijedor, znači to podneblje, pa skoro jedan vek baštini, znači najbolju likovnu tradiciju. I prva likovna kolonija i prva izložba, sve je to na prostorima Bosne i Hercegovine, znači sve se to vezuje za Prijedor. Izložba u paviljonu Cvijeta Zuzorić samo je prvi korak buduće saradnje Prijedora i Beograda. Mene posebno raduje upravo ta mogućnost saradnje, to jest da mi sljedeći put napravimo izbor od svih 12 kolonija i izaberemo zaista najbolje radove i ono što će naš grad kao grad slikara predstaviti u najboljem svjetlu. Izložba će na Kalemegdanu biti otvorena do 14. novembra, a posjetioci će moći da uživaju u 24 najbolja djela klasične slikarske i grafičke discipline prijedorskih umjetnika.